Na direktnoj telefonskoj vezi je glavni komandant vatrogasnih snaga Hrvatske, Slavko Tucaković. Hvala što ste s nama, gospodine Tucakoviću. Kakva je trenutna situacija? Je li požar u Kaštelanskom zaleđu pod kontrolom? Evo, dobro večer, lijepi pozdrav svim gledateljima. Evo, ovog trenutka, znači, na samo požarište i požarište se nalazi pod nadzorom. Ukupno ga čuva 193 gasitelja, odnosno 193 vatrogasca, uključeno 60 pripadnika oružanih snaga Republike Hrvatske i na terenu se nalazi 40 vozila. Ono što je vrlo bitno za reći jeste da je požar pod kontrolom vatrogasaca, da evo danas velikim naporima i pilota kanadera i svih letjelica kao i vatrogasaca, on je stavljen pod kontrolu, obranjeni su kuće, nije bilo ozlijeđenih vatrogasaca, pa prema tome možemo reći da smo učinkovito djelovali. No ono što moramo reći da smo još dodatne snage angažirali sa područja Primorsko-goranske, Istarske županije, Zadarske županije, Dubrovačko-neretvanske, Zagrebačke, uglavnom s područja iz sjeverne Hrvatske, znači iz Koprivničko-križevačke, iz Požeško-slavonske, Virovitičke županije smo angažirali dodatno ukupno 96 vatrogasaca i dodatnih 19 vozila koji će tijekom noći biti prebačeni na područja Kaštela, odnosno na područje Planoga i Hrvaca. Kako vidite da će se situacija tokom noći razvijati? Rekli ste stigla je vojska. Šta to znači? Dakle, tijekom noći, znači kompletno požarište, snage će biti raspoređene, čuvat će se požarište da ne dođe do podizanja plamena, da ne dođe do promjene vjetra i ukoliko dođe do svega toga da se može odmah pogasiti, kontrolirat će se cijelo područje koje je izgorjelo i do jutra kada će se uvoditi i ponovo nove snage, naravno u zamjenu za ove, tako da vam se ne dogodi da se požar proširi. I još, da li su istražioci počeli da rade svoj posao, da li se već može nazrijeti šta je uzrok požara? Naravno, odmah su istražioci, znači pripadnici naših policijskih uprava su na terenu, oni rade, vrše očevide i naravno o tome će biti javnost pravovremeno izvještena. Hvala vam lijepo, bio je to glavni komandant vatrogasnih snaga Hrvatske, Slavko Tucaković.